Haris Babić je naš novi prognozer. Biće prognostičar vremenske prognoze. Doskora je to bio, a Fez ga je otkrio Nedim Sladić. Pa je Nedim otišao na novu TV, pa u novu zemlju, pa na novi fakultet. Sada ga mijenja novi Haris. Dok i on ne ode u novu zemlju. Fin dečko i još pogađa. Kako? Ja sam Haris Babić, diplomiran inženjer elektrotehnike, imam 24 godine. Trenutno se nalazim u Dobu Istoku ispred moje porodične kuće. Također student sam master ciklusa Univerziteta u Tuzli i trenutno sam, dakle ostalo mi je još polaganje završenog magistarskog rada i njena odbrana. Ono što također, čime se predano bavim već više od 10 godina, jeste prognoziranje analiza meteoroloških prilika. Ovo je moja prva bazna meteorološka stanica. U njoj se nalaze senzori za mjerenje temperature, relativne vlažnosti i za očitavanje trenutnih uvjeta koje imam u mom mjestu. Nju sam prije više od 10 godina uz pomoć oca smontirao i ona mi služi kao uspomena na prve korake u meteorologiji. Posredstvom firme Istečaj nabavio sam drugu meteorološku stanicu preko koje idu podaci u unutrašnju jedinicu u kuću i preko koje očitavam vrijednosti brzine vjetra, smjera vjetra, temperature zraka, pritiska kojeg možemo očitati. Također ovdje imamo zamjerenje količine padavina. U kadru možete vidjeti treću meteorološku stanicu koja za razliku od druge meteorološke stanice ima i dodatno čitanje parametra intenziteta sunčevog zračenja. Također kao i druga meteorološka stanica mjeri podatke temperature zraka, relativne vlažnosti, pritiska, količine padavina, smjera i brzine vjetra. U prilogu su meteorološki dnevnici koji sam ja počeo da pišem već od 2011. godine. U ovih, dakle, postoji 10 dnevnika, sam bilježio temperaturu zraka, relativnu vlažnost, vrijeme. Pored podataka koje sam bilježio, tu su i opisi vremena kako je bilo, tako da sam malo detaljnije to pobliže objasnio za nekog ko će u budućnosti uzeti, pregledati te dnevnike i da vidi malo detaljnije kako je to vrijeme bilo. Sve je počelo 27.2.2011. godine, to je bio taj neki zvanični početak rada ovih dnevnika. I evo, hvala Bogu, danas sam došao do 11. dnevnika koji je i dalje u izradi, u toku. Mi smo ponosni i preponosni na svog sina Harisa. To je nekako krenulo još od, dok je bio u osnovnoj školi. Od dnevni avaz je volio da kupuje. Otac bi mu donosio iz Sarajeva. Kad ne bi donio taj dnevni avaz, onda smo morali kao sutradan ići tražiti u Dobu Istoku da li je ostao negdje u trgovini negdje da kupimo, jer pratio je vremensku prognozu, to je nalazilo se u dnevnom avazu. I tako to njegovo interesovanje. Zatim, kasnije se znao uzeti televizor bez onog njegovog unutrašnjeg dijela, znao i se snimat i govorit, to mu je želja bila da bude i nekada na televiziji. I evo, želja je se ostvarila. I za kraj, poruka mladi, učite, trudite se, imajte svoje ambicije, težite ka svojim ciljevima i ostanite u Bosni i Hercegovini. Idemo dalje.